Kroz svoju dugu povijest, crkva je učinila mnogo toga korisnog i vrijednog za svijet i sve ljude. Zato možemo govoriti o sunčanoj strani povijesti crkve, a to se posebice odnosi na redovništvo te znanost i umjetnost. Evo o čemu je riječ. Već smo u prethodnom videu spomenuli veliki doprinos benediktinaca koji su osnivanjem svojih samostana po Europi uz evangelizaciju širili i kulturu i razna umijeća. To je crkvi omogućilo da postane riznica znanja, duhovnog i materijalnog bogatstva. Jednostavno, tko je htio nešto naučiti ili se obrazovati, obraćao se crkvi za pomoć. Da ne bi u tom materijalnom bogatstvu zaboravila na evanđelje, Duh Sveti je potaknuo novi oblik redovništva, različit od onog benediktinaca. To su bili novi redovnici čiji je fokus bio na molitvi, siromaštvu i propovijedanju. Tu se posebice ističu Sveti Franjo i Sveti Dominik. Oni su osnivali muške i ženske redovničke zajednice koje su okupljale ljude koji su živjeli u celibatu, to jest nisu bili u braku, odricali se materijalnog bogatstva i namjerno živjeli siromašno. Osim toga, predano su propovijedali i širili radosnu vijest. Isticali su se u ljubavi prema siromašnima, odbačenima, neuglednima i bolesnima. Zbog toga se njihove redove naziva redovima propovjednika ili siromaha. Uz taj novi oblik redovništva rekli smo da je crkva u srednjem vijeku bila ključna u razvoju znanosti. Već u 6. stoljeću crkva osniva škole, pored svojih crkvi, katedrala i samostana. To su bile samostanske, odnosno katedralne škole, a neke od njih postoje i danas. U tim je školama veliki fokus bio na učenju čitanja i pisanja, a kasnije se učila i matematika, glazbeni i astronomija. S vremenom nastaje potreba za dodatnim obrazovanjem, pa s početkom 2. tisućljeća nastaju i prva sveučilišta. Na ekranu možete vidjeti neka od tih sveučilišta koja djeluju i danas, poput onog u Bolonji, Oxfordu, Cambridgeu, Beču. Uz ogroman doprinos znanosti, crkva obilato podržava umjetnike, pa zato danas imamo i toliko poznatih slika, kipova, građevina kojima se još uvijek divimo. Ukrašavale su se knjige i razvijao umjetnički način pisanja. Zatim se u slikarstvu, kao oblik molitve i štovanja, pojavljuju ikone. U arhitekturi se ističu crkve poput one Svetog Donata u Zadru ili pak katedrale u Kelnu. Sve u svemu, crkva je dala veliki doprinos povijesti i uvelike poboljšala kvalitetu života za sve ljude. Udarila je temelje znanosti, sveučilištima, razvijala umjetnost i kulturu. Tako je i ljudsku povijest učinila sunčanijom.